Ivana Aleksić unajmila je obezbeđenje zbog tari. Simova viđena u kasnim satima kako se šunja po kraju. Upašana je za svoju sigurnost. Ivana Aleksić se, kako pišu domaći mediji, plaši Tare Simov, koja se navodno šulja po naselju, ne bi li je srela i obračunala se s njom, zbog čega je Ivana navodno unajmila obezbeđenje da je čuva iako se ivana navodno iselila iz reperovog stana koji se nalazi na novom beogradu kod nje su i dalje ključevi ali i sve reperove kartice na kojima ima dosta novca ivana je bila smirena kada su tara i ša bili na imanju u šimanucima. njega je predstala i zgadla joj se posle svega on je konačno poželio da diše punim plućima pa se sviđa sa prijateljicama, da izlazne večere i ručkove, da se njeguje i sređuje. Kada je čula da joj on poručuje javno da izađe iz stana i da je i da ga je varala, da je ona loša žena, ponos je pukao. Taj čovjek je pokretna blamaža. Pričala je ona. Otvorile su mi se oči, rekla mi je ona. Govori bliska prijateljica Ivani Aleksić. Kada je tara diskvalifikovana, u Ivani se pojavio strah. Neki neopisiv strah od toga šta bi Tara mogla da uradi. Onaj mentolio je rekao da se useli u stan na fontani i da uzme njegove kartice. On izgleda nije po čistoj svijesti, jer je tako Ivani zakačio metu. Ivana zna da je Tara luda, ne želi da rizikuje pa je najmilo obezbeđenje dva momka da je čuvaju. Čula sam da Tara ne zna gdje bije od kada je izašla, pa vija Ivanu po naselju da ju saspe sve u lice ali i da joj traži ključeve stana. Ona želi i Nenadove bankovne kartice jer nema od čega da živi, a on joj je jasno poručio da joj daje njegove pare. Ivana je čula da je neko vidio taru, da se šunja po kraju, viri u salonu kasne sate i zvera unutra, govori Ivana prijateljica.